Norveška je jučer otvorila spomenik žrtvama masakra Andersa Breivik. Spomenik je sastavljen od simboličnih 77 bronzanih stubova koji predstavljaju svakog od ubijenih. Svečanost je održana i gotovo 11 godina nakon najsmrtonosnijeg mirnodopskog napada u zemlji. Prisustvovali su premijer zemlje, preživjeli kao i porodice žrtava. Breivik je 22. jula 2011. godine aktivirao bombu skrivenu u kombiju nedaleko od sjedišta administracije u Oslu, gdje je poginulo 8 osoba, nakon čega se uputio na ostrvu Utoja. Na ostrvu je prerušenu policajca ubio još 69 osoba, uglavnom tinejdžera koji su bili u omladinskom kampu laborističke stranke. Mi kao narod trebamo mjesto sjećanja, mjesto koje će nas zauvijek podsjećati na sve one koje smo izgubili. Mjesto gdje naša djeca i unuci mogu naučiti o tome što se desilo, o posljedicama ekstremizma i mržnje. Svi smo bili duboko dirnuti i dalje smo svima vama koji ste nekoga izgubili. Želim da kažem da mislim na vas skoro svaki dan, a posebno na ovakav dan. Mislimo i na sve vas koji ste preživjeli, jedni s fizičkim posljedicama, drugi s tugom i bolnim uspomenama koje je teško nositi u budućnost. 22. juli za sobom ostavlja ožiljke za život, za ljude i za naciju. Ubica Anders Breivik rekao je da je napad izvršio jer su žrtve prihvatile multikulturizam. Breivik je 2012. godine osuđen na 21 godinu zatvora, što je najstrožija kazna u Norveškoj i koja može biti produžena sve dok on bude smatran prijetnjom po društvo.